Godina je 1390. Kruševac je zavijen u crno. Dok se prašina s Kosova polja još nije slegla, jedna mlada princeza, kći kneza Lazara, korača prema neizvjesnosti. Put joj je posut ružama, ali njezino srce ispunjava strah. Ona ne ide na obično vjenčanje, ona ide u naručje čovjeku koji joj je pogubio oca, kako bi spasila ono što je ostalo od njezina naroda. Ovo je priča o Oliveri Lazarević, srpskoj sultaniji koja je ukrotila munju i postala najmoćnija žena Osmanskog carstva. Dobrodošli na Tajne carstva. Molim vas da kliknete jedan like i da zapratite ovaj kanal, vama je to sekunda posla, a meni to mnogo znači. Hvala vam. Olivera je rođena oko 1373. godine kao najmlađa kći kneza Lazara i kneginje Milice, potomkinje slavne dinastije Nemanjić. Odrastala je okružena brojnom obitelji. Imala je 4 starije sestre, Maru, Jelenu, Draganu i Teodoru, te dvojicu braće, Stefana i Vuka. Nitko tada nije mogao naslutiti da će upravo ona jednoga dana postati žena osmanskog sultana i jedna od najutjecajnijih žena svoga vremena. Nakon Kosovske bitke sudbina Srbije našla se u vrlo teškom položaju. Budući da je knez Stefan Lazarević još bio maloljetan, zemljom je upravljala njegova majka, kneginja Milica. Suočena s prijetnjom osmanske moći, morala je donijeti jednu od najtežih odluka u svom životu. O pitanju vazalstva prema Osmanlijama i udaji svoje kćeri Olivere za sultana Bajazita I nije odlučivala sama. Odluka je donesena uz savjetovanje s preostalim srpskim plemstvom i crkvenim velikodostojnicima. Konačnu riječ dao je državni sabor krajem 1389. godine. Tako je Olivera poslana na osmanski dvor kao supruga sultana Bajazita. Istodobno su Lazarevići prihvatili vazalni odnos prema Osmanlijskom carstvu. To je značilo plaćanje godišnjeg danka, ali i obvezu sudjelovanja srpske vojske u osmanskim vojnim pohodima. Ova odluka obilježila je početak novog razdoblja u odnosima Srbije i Osmanlija te zauvijek promijenila Oliverin život. Prema narodnoj predaji, na putu od Kruševca prema osmanskom dvoru narod je Oliveru ispraćao posipajući njezin put ružama. Bio je to dirljiv oproštaj od princeze koja je odlazila u nepoznat svijet kako bi pomogla svojoj zemlji. Dolaskom u sultanov harem Olivera nije ostala tek jedna od brojnih žena. S vremenom je postala jedna od 4 zakonite supruge sultana Bajazita I. Povijesni izvori opisuju je kao iznimno lijepu i inteligentnu ženu koja je osvojila sultanovu naklonost te zadržala posebno mjesto u njegovu životu. Olivera je svoj položaj na osmanskom dvoru često koristila kako bi pomogla svojoj obitelji i srpskom narodu kad god je to bilo moguće. Unatoč životu u srcu Osmanskog carstva, ostala je vjerna pravoslavnoj vjeri te nikada nije napustila svoju duhovnu tradiciju. Brak princeze Olivere i sultana Bajazita bio je prije svega politički savez, sklopljen kako bi se nakon Kosovske bitke očuvao mir između Srbije i Osmanlijskog carstva. Ipak, tijekom godina Olivera je na osmanskom dvoru stekla posebno mjesto. Povijesni izvori navode da ju je sultan cijenio i poštovao te da je imala određene povlastice koje nisu bile uobičajene za žene u haremu. Tijekom braka sa sultanom Bajazitom rodila je nekoliko kćeri. Među njima se najčešće spominju Ruz Hatun i Paša Melek Hatun. Iako su podaci o njihovim životima oskudni, smatra se da su bile dio Osmanske dinastije i da su odrastale na jednom od najmoćnijih dvorova tadašnjeg svijeta. Godine 1402. dogodio se jedan od najvažnijih preokreta u povijesti Osmanskog carstva. U velikoj bitci kod Ankare osmanski sultan Bajazid I sukobio se s moćnim osvajačem Tamerlanom, poznatim i kao Timur. Bitka je završila katastrofalnim porazom Osmanlija. Tamerlanova vojska potpuno je razbila osmanske snage, a sam sultan Bajazid pao je u zarobljeništvo. Zajedno s njim zarobljena je i njegova supruga Olivera, koja se tako ponovno našla usred dramatičnih povijesnih događaja. Poraz kod Ankare uzdrmao je cijelo Osmansko carstvo. Država koja je godinama širila svoju moć odjednom je bila dovedena na rub raspada. Bajazid,
koji je nekada vladao golemim područjima i ulijevao strah svojim neprijateljima, sada je bio zarobljenik svog najvećeg protivnika. Oko posljednjih dana njegova života nastale su brojne priče i legende. Prema nekim osmanskim izvorima, teško pogođen porazom i poniženjem koje je doživio u zarobljeništvu, Bajazid je početkom 1403. godine preminuo. Kasnije su se pojavile i priče da je sam sebi oduzeo život, no povjesničari i danas raspravljaju o tome koliko su takvi navodi pouzdani. Nakon sultanove smrti Olivera je ostala u zatočeništvu, daleko od svoje domovine. Međutim, njezin brat Stefan Lazarević, koji je u međuvremenu postao jedan od najuglednijih vladara na Balkanu i nosio titulu despota, nije zaboravio svoju sestru. Godine 1403. vratila se u Srbiju, a nedugo zatim trajno se nastanila na dvoru svog brata, despota Stefana, u tadašnjoj prijestolnici Beogradu. Sve do njegove smrti bila je njegova najvjernija pratiteljica, savjetnica, oslonac i utjeha u teškim trenucima. Često je putovala svojoj sestri Jeleni, poznatoj kao Jela Balšić-Kosača, posjećujući Dubrovnik, Zetu i Hercegovinu. Posebno srdačno dočekivana bila je u Dubrovniku, gdje su je nazivali Domina Despina. Dubrovčani su je iznimno poštovali kao uglednu gospođu plemenite krvi i sestru slavnog despota Stefana. Princeza Olivera nakon povratka iz Osmanskog carstva više se nikada nije udavala. Posljednji put spominje se u povijesnim zapisima 1443. godine. Pretpostavlja se da je preminula nakon 1444. godine, no mjesto njezina posljednjeg počivališta ostalo je nepoznato. Srpski narod za života ju je iznimno poštovao zbog žrtve koju je podnijela nakon Kosovske bitke. Mnogi su je smatrali simbolom nesebičnosti i odanosti svom narodu, ženom koja je vlastitu sudbinu podredila dobrobiti domovine. U narodnom sjećanju ostala je zapamćena kao plemenita princeza koja je svoju žrtvu podnijela s vjerom, hrabrošću i ljubavlju prema svom rodu. Iako ne znamo gdje počiva princeza Olivera, njezino ime i žrtva ostali su zauvijek upisani u povijest srpskog naroda. Povijest skriva još mnogo nevjerojatnih priča. Napišite mi u komentarima koju biste priču voljeli da istražimo u sljedećem videu. Hvala na gledanju.